Boot i finisher broj 2, ovog puta sa gumom, odnosno sa vanjskim otporom. Prva vježba podizanje kukova sa otporom gume, odnosno tijekom cijelog pokreta gurajte koljena prema van. Napravite ovakvih 10. Nakon toga zadržite se u gornjoj poziciji i izvodite isključivo širenje koljena u stranu. Kad ste napravili ovih 10 ponavljanja, zadržite široku poziciju 10 sekundi. I to sve ponovite 3 puta. Sretno!